Stjepan Počekal u kategoriji plugova ravnjaka i Vilko Kukec u kategoriji plugova premetnjaka pobjednici su 17. natjecanja orača Krapinsko-zagorske županije koje je održano u Zlatar Bistrici. Ove godine je sudjelovalo 11 natjecatelja u oranju, a Mirko Majsec je u ime Županijske udruge uzgajivača konja Krapina prikazao i tradicijsko oranje konjima. U Zlatar Bistrici je održano 17. natjecanje orača Krapinsko-zagorske županije. Posljednjih 10 održano je u industrijskoj zoni koja pruža najbolje uvjete za ovakvo natjecanje. Ono što je potrebno istaknuti da je ove godine puno novih orača, mladih orača. Mislim da je tu veliku važnost u promociji toga ne samo ovakvih događanja, nego i generalno razvoja poljoprivrede na krapinskoj razini naše županije. Vrijednost ove manifestacije je u tome što se razvila svijest da je potrebno aplicirati na fondove Europske unije pomoću koji se nabavlja nova oprema. Danas već vrlo kvalitetnih projekata čiji rezultati se mogu evo vidjeti ovdje u tehnici koja je ovdje prisutna, ali mislim da nam značajan doprinos daje i srednja poljoprivredna škola na razini Krapinsko-zagorske županije, znači u Bedekovčini, jer moramo baratati činjenicom da je danas ovdje od mladih novih orača koji su se prijavili, njih 80% onih koji su prije nekoliko godina upravo i završili ovu srednju školu. Krapinsko-zagorska županija svojom brdovitom konfiguracijom teško može konkurirati slavonskoj ravnici, ali uz dobru opremu može proizvoditi kvalitetne proizvode koje je teže dobiti intenzivnom poljoprivredom. Poljoprivreda je izuzetno bitna za Krapinsko-zagorsku županiju i naši ljudi su kroz povijest uvijek se bavili poljoprivrednom proizvodnjom. Iako mi imamo vrlo usitnjene parcele i vrlo tešku konfiguraciju, ali nekad je u zagorskim obiteljima bilo jako puno djece i svi su sudjelovali kao obitelji u poljoprivrednoj proizvodnji i puno ruku je zapravo obrađivalo zemljište. Na manifestaciji je predstavljen i novi plug, dvobrazni premetnjak, koji se službeno predaje na korištenje srednjoj školi Bedekovčina. A samo ovo takmičenje orača Krapinsko-zagorske županije smo dignuli na jednu višu razinu, ne samo kroz novčane naknade koje smo povećali za 3 puta i sam dolazak na takmičenje 5 puta, nego sa daljnjim kontinuiranim ulaganjem u srednju školu, u opremanje, znači ovaj novi plug koji smo kupili, koji je vrijednosti preko 100.000 kuna. Pobjednici ovogodišnjeg natjecanja su Stjepan Počekal u kategoriji plugova ravnjaka i Vilko Kukec u kategoriji plugova premetnjaka. Oni će predstavljati Krapinsko-zagorsku županiju na 17. državnom natjecanju orača i 8. državnom natjecanju u oranju konjskim zapregama u Sunji 20. i 21. rujna.